samo malo, draga braće i sestre. Evo, na završetku našeg sveštenog pohoda trojičindanskog obratit će nam se naš visokopreosvećeni mitropolit Joanikije sa praktičnom besjedom, da nas sve blagoslovi i da nas pouči. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, neka bude srećan svima veliki praznik silaska Svetoga Duha na svete gospodnje učenike i apostole. Neka je srećna slava ovome hramu i ovome gradu. Pozdravljam cijelo sveštenstvo i monaštvo, gospodina gradonačelnika i sve vas, draga braćo i sestre. I radujemo se ovome velikom prazniku. Boga vrlo često nazivamo rođendanom crkve. Iako je crkva od stvaranja svijeta na ovamo projavljivala svoje biće, ali nije slučajno što se upravo ovaj praznik zove rođendanom crkve, jer su se sveti apostoli po Božjoj zapovijesti, po zapovijesti Krista Vaskrsloga, koji im je rekao da sjede u gradu Jerusalimu i da budu zajedno na molitvi, da se nikuda ne razilaze dok se ne obuku u silu sa visine. I Duh Sveti je u nedeljni dan dok su oni bili na molitvi u jednom čudesno neopisivom momentu sišao na svete apostole u vidu ognjenih jezika. I tada su se upravo oni obukli po riječi Hristovoj u silu sa visine. A to je sila Božje istine i Božje svjetlosti, mira, ljubavi, pravde, dobrote, odvažnosti i hrabrosti. Ognjeni jezici koji su sišli na svete apostole proženi su cijelo njihovo biće i posvjetili um i dušu i srd i ispunili ih Božjih darova, te su tek od tada postali sposobni izvrše riječ zapovijest Božju, koja kaže: idite po svemu svijetu i propovjedajte evanđelje svakome stvorenju i da sve krštavaju u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, u ime Svete živonosne Trojice, Boga živoga, i da sve sjedinjuju sa jedinjuju Duhom Svetu Crkvi Božjoj. Evo mi nadahnuti ovim čudesnim događajem, ne samo po sjećanju na nešto što se davno dogodilo, nego kada god se sabiramo na ovaj sveti praznik u ime Božje, u ime Hristovo, i mi se po mjeri naše vjere i po mjeri koliko smo se duhovno pripremili oblačimo u silu sa visine i projavljujemo i mi biće crkve u zajednici Duha Svetoga, u zajednici ljubavi Božje, jednomislija. Slava ovoga praznika je takva da obuhvata cijelu vaseljenu. Danas cijel pravoslavni svijet jednim ustima i jednim srcem slavi
Oca i Sina i Svetoga Duha i ovaj čudesni događaj doživljava iznova. I iznova se obnavljaju naše duše i naša srca. I ista ona vjera koja je prožela srca svetih apostola prožima i naša srca. I ista ljubav, ista istina i pravda. I vidimo da vjera naša jeste... Nije priča. Nije neko osjećanje. Nego živi život i živi doživljaj. Takav je ovaj praznik da je veoma svečan i u hramu na svetoj službi imamo i posebne molitve koje su karakteristične samo za ovaj sveti praznik. Gdje se molimo za cijel svijet, cijela crkva se moli za cijel svijet. I za grešne, i za pravedne, i za stare, i za djecu, i za žive, i za pokojne. I dok se čitaju te molitve, pretemo vjenčiće od zelene trave, kao simbole carstva nebeskoga, neuvenjivoga i vječnoga. I to je jedan divan običaj, ali ima i svoje duboko značenje. Isto tako, takva je veličina ovoga praznika da imamo potrebu da izađemo iz hrama noseći crkvene krstove i barjake i kadionice da okadimo grad u kome živimo, da osvetimo vazduh koji dišemo, da okropimo svetom vodicom radi osvećenja prostora u kome živimo i da na takav način proširimo Božji blagoslov na cijelu okolinu, odnosno na cijel svijet. I taj običaj ustanovljen od davnina, duboko hrišćanski, evo mi nastavljamo, ali ga nekako doživljavamo kao novi nastavak litija koje smo imali, a koje smo organizovali radi odbrane naše svete vjere i naše slobode u Kristu i naših svetinja i pamćenja i časti i obraza. Naravno, litije imaju duboku istorijsku i vjersku pozadinu, ali su kod nas zaista dobile neko novo ili dopunjeno značenje. Posebno i naročito. A šta se zapravo dogodilo onoga momenta kad su nas bivše vlasti stavile van zakona i opredjeljile nam sudbinu da nestanemo? Mi smo tada upravo bili najjači. Bili smo najjači zato što smo se oslonili na našu vjeru, oslonili se na Hrista Gospoda, izašli s njime na njegovu Golgotu, a on nas je svojim krstom i svojom silom prihvatio i osnažio i dao nam snage da se izborimo sa nepravdom. I ne samo to, nego smo uklonili mnoge naše međusobne nesporazume kroz sveštene litije za odbranu vjere i svetinja, za odbranu pamćenja časti i obraza. Jer smo vidjeli da od naših sitnih nesporazuma
i ne slogan, ima nešto mnogo važnije. A ljudi, po svojoj paloj prirodi pomračenosti, vrlo često žive od tih nesloga i nesporazuma. Ali to je jadan i tužan život. Mi smo se otresli od te tuge i prevazišli smo naše podjele i objedinili smo se časnim krstom i duhom Boga živoga, se objedinili u zajednici Duha Svetoga živonosnoga. I jednim ustima, jednim srce smo pjevali hvalu i himnu Bogu živome. I ta naša Golgota sa Hristom pretvorila se u našu slavu, te su mnogi vrlo brzo, koji su gledali naše litije sa sva četiri kraja svijeta, željeli da budu dio tih litija, da dođu, da budu zajedno s nama i da se nadahnu blagodaću Božjom koja je prostrujela kroz cijelo tijelo crkve. Ali su bili zajedno s nama svi hrišćani i svi ljudi čestiti i dobri koji su vidjeli da se odupiremo jednome velikome zlu. I dobili smo veliku podršku i snagu. I molim vas da to sačuvamo. To je veliko bogatstvo duhovno. Da sačuvamo to narodno zajedništvo. Imamo mnogo iskušenja i ne bih sad o njima govorio, jer svi doživljavamo na svome biću, ali imam duboki osjećaj da je jedna bezbožna ideologija koja je ostavila zlo sjeme u našem narodu sve do juče na izdisaju. I zato se tako kao u nekom samrtnom robcu žilavo odupire. Nemamo ništa ni protiv jednoga čovjeka, ali moramo se boriti protiv ideologije koja je htjela crkvu da razori i da je zbriše sa lica zemlje. Dakle, da ponizi i nas, i našu vjeru, i naše svetinje. Ali to je bio suludi potez. I toliko su bili slijepi da su, i pored toga što je Crna Gora sva zasijana svetinja kao nebo zvijezdama, mislili da to olako mogu da pretvore u muzeje ili bilo kakvu drugu namjeru da daju svetinjama van one namjene koju su joj namjerili sveti ktitori, zadužbinari, priložnici, dobrotvori, van one namjere koju su naši preci čuvali i njegovali i unapređivali, držeći se krsta od tri prsta i svojih svetinja, čuvajući vjeru i obraz i čast i poštenje. Evo, rekoše mi ovdje Budvanin da je ova litija velika, možda malo manja ili nimalo od one kada smo branili ovdje u Budvi naše zajedništvo prilikom litija. Kada smo imali priliku da vidimo kako zlo može biti opako kad se organizuje, ali kako se tada i pokaže čestitost čestitih i vjera vjernih.
Sjećam se one riječi koje je rekao vaš sadašnji gradonačelnik. Ako je u pitanju fotelja ili crkva, ja svakako kao hrišćanin biram crkvu. To je lijepa riječ i zapamtit će se. I to pokazuje, ako smo zadržali to zajedništvo i tu međusobnu ljubav, da čuvamo taj kapital koji na to bogatstvo duhovno kojim nas je Bog obdario onda kada smo se uspeli sa njime na Golgotu i nismo se postiđali njegovoga časnoga krsta, a on nas je zato obukao u silu sa visine i u Božiju blagodat i Božiju milost. Neka to uvijek ostane na vama, draga braćo i sestre, jer ste vi crkva Božija, organizam Hristov, tijelo Hristovo koje živi i koje se stalno obnavlja i koje Gospod prosvećuje i osnažuje svojim svetim duhom. Neka svima ovaj praznik donese radost i našoj državi i onima koji vode ovaj narod u smislu političkom, neka da razuma i prosvećenja srca i duše da sjedu, da razgovaraju i da se dogovore i da ne budu neodgovorni prema onoj obavezi koju im je narod povjerio. Tako je, tako je, tako. Jer ako se pokažu neodgovornim, brzo će otići u zaborav. To je... Tako je, tako je. Naravno, mi želimo i molimo i očekujemo od onih koji vode državu da će biti odgovorni i da će se dogovoriti i složiti i raditi na dobro svoga naroda i svoje države. Amin Bože daj. Amin. Da bude srećan praznik i Boži blagoslov da bude nas pa... Amin Bože daj nam rogalje. Amin, mnoga je ljeta. Noga je ljeta, noga je ljeta, noga je ljeta. Thank you.